Je činjenica da je taj projekt uspješno realiziran u vrlo kratkom roku, vrlo zahtjevan projekt, prvih 5 km dionice ceste Pučišće-Povlja, koji u cijelosti treba izgraditi, ostalo još 10 km, Županijska uprava za ceste ga priprema i negdje početkom godine, po informacijama koje ime, bi trebala biti i za ostatak dionice izdana građevinska dozvola. Mi smo predvidjeli i u sljedećoj financijskoj perspektivi financiranje ovakvih i sličnih projekata. Projekt koji život znači i ovom zapadnom dijelu Brača. I ono što se meni posebno svidjelo, a to je što je su naša Županijska uprava za ceste dala ime ovom projektu Jedan Brač. Uistinu takav je, takav se on osjeća. Poslije izbora svi ovdje politički akteri ga osjećaju kao jedan Brač kroz niz projekata, kroz lučku infrastrukturu, kroz prometnice, kroz ceste i na taj način i rade i usuglašavaju svoje aktivnosti prema županijskoj i nacionalnoj razini. Već vidimo na svim poljima rezultate i učinke ovog dijela prometnice. Mi nastavljamo dalje, dakle, pripremamo projekat, dakle, dokumentaciju za kandidiranje za preostalih 10 km kako bi uistinu zaživio projekt Jedan Brač u cijelosti i općenito financiranje iz europskih kohezijskih fondova iz Fonda za otoke potaklo i nas u Županijskoj upravi za ceste da dignemo ljestvicu i našu ambiciju da radimo i pripremamo i druge projekte. Slično kao Pelješki most, to sam danas i rekao, koji ono što znači on za razinu Republike Hrvatske, ova cesta znači za Brač. I slično kao taj most, ova cesta ipak morala čekati otvaranje europskih perspektiva, otvaranje sredstava iz europskih fondova i rekao bi isto tako i zajedništvo Bračana.